smo odmah nakon potresa, evo, improvizirali ceradu, to smo platili 6.000 kuna, tu ceradu koja plahuta, snijeg je pao, prokišnjava nam sve, privremeno smo poduprli sa šteherima krovište, a zaba će se srušiti, jer ako padne još jedna kiša, to strah me mislit što će se dogoditi. To je naprosto, pa evo vidite, dimnjaci koji su do sljemena krova je 6,5 metara, ti dimnjaci će se srušiti prije ili kasnije, evo ovaj stoji. Vatrogasci su uklonili dimnjake koji su pali, koji su baš ugrožavali. Vatrogasci su jedini koji su i reagirali uopće. Ovo drugo je katastrofalno.